Poštovani gledatelji, dobra vam večer na početku još jednog otvorenog Hrvatske televizije. Hoće li Kinezi spasiti Uljanik i 3. maj ili neće? Kako brodogradnja u Južnoj Koreji i Kini može biti profitabilna, a u Hrvatskoj se po jednom brodu gubilo i do 100 milijuna kuna? Koliko će milijardi u konačnici porezne obveznike stajati nedovršeni brodovi? Mogu li neki od njih biti završeni u Uljaniku ili nekom drugom hrvatskom brodogradilištu? To analiziramo u Otvorenom u kojem gostuju Darko Horvat. Dobro večer. Juraj Šoljić, Darko Papo i u Puli Samir Hadžić i Robert Cvek. Dobro večer. Pogledajmo uvodni prilog koji je pripremio Borko Brunović. Višemjesečna neizvjesnost i na kraju stečaj. Uručenje otkaza posljednji je čin agonije brodogradilišta starog 163 godine. Za ogorčene radnike sljedeća je postaja ulica. I mladost i starost mi je tu, tako da srce ne boli. Ljudi su ogorčeni, ljudi su žalosni, ljudi su jadni, izbezumljeni. Mislim da mi ovo nismo zaslužili. 1100 preostalih radnika Uljanika pred odlukom, izravni odlazak na burzu ili odrađivanje otkaznog roka. Jednim dijelom se rješavaju naravno administrativni poslovi, izrada rješenja, a s druge strane nudimo i ostale usluge oko posredovanja sa poslodavcima koji nude posao. Traže da se odrade neki otkazni rok, a niko ne zna pod kojim uvjetima svi radimo za novac. A novca više nema, ni u Puli, ni u Rijeci, gdje je otkaz dobilo 60 zaposlenika koji su radili za Uljanik. Svi oni nadaju se ruci spasa iz najmnogoljudnije zemlje svijeta, Kinezi i ovaj tjedan u pregledu brodogradnje. Interes su normalno iskazali za sve naše projekte, tako da smo prošli praktički i pulske i riječke projekte. I osvrnuli smo se na ono što njih najviše sigurno interesira u ovom trenutku, ono što može 3. maj najviše ponuditi, što može eventualno i Pula ponuditi. Nakon trećeg sastanka u posljednjih mjesec i pol čeka se konačni odgovor Kineza. Odluku bi im trebala olakšati činjenica da vlada od budućih investitora ne očekuje da saniraju stare dugove. Izvješća koja će ići od strane ove stručne ekipe ili tima prema menadžmentu ići će u prilog i u prijedlog tome da potencijala za suradnju postoji. Od dva posrnula brodogradilišta potencijalnim ulagačima zbog strateškog je položaja zanimljivije ono riječko. Rijeka kao luka do koje bi mogla voditi kineska željeznička pruga potencijalni je hub za distribuciju kineskih proizvoda. Znanje je ono što ih privlači. Isto tako privlači ih naravno i geostrateški položaj 3. maja, odnosno grada Rijeke, gdje je otvorena mogućnost i kroz riječku luku i kroz dva kontejnerska terminala. Nakon što je narudžbu otkazao i luksemburški brodograditelj, što će državu stajati još 160 milijuna kuna jamstava, Uljaniku se ne prognozira sretan kraj. Šanse 3. maja malo su bolje. Ipak slijedi li potpuno propadanje ili prenamjena, trebalo bi se znati u sljedećim tjednima. Diverzifikacija proizvodnje moguća je i na jednoj i na drugoj lokaciji, možda u jednom malo smanjenijem obliku, ali ono što nam jednostavno mora postati jasno. Dakle, filozofija, metodologija i način na koji su se brodovi gradili do dana današnjega u Hrvatskoj više ne postoji. Drugim riječima, više se neće slaviti brodovi koji su generirali stotine milijuna minusa, koji su bili ponos brodogradnje i glavobolja proračuna. A tko su krivci da je nekoć najslavnija grana hrvatske industrije postala rupa bez dna? Pomalo svi. I vlade, i lokalna politika, i uprave brodogradilišta. Ali i svi oni koji su propast šutke gledali. A na Facebook stranici HRT Otvoreno postavili smo vam pitanje kako brodogradnju učiniti profitabilnom. Dio vaših komentara objavit ćemo na kraju ove emisije. Gospodine Šoljiću, vi ste od utorka na čelu nadzornog odbora 3. maja, je li tako? Što baš nije neko sretno mjesto, zato što je vaš prethodnik završio u zatvoru s tog mjesta. Vi ste doduše bili u nadzornom odboru prije nekoliko mjeseci, tad ste prvi počeli vikati car je gol, pa se ispostavilo da je na kraju gol. Što će se dalje događati? Ima nade za 3. maj? Znači, evo, imali smo krnji nadzorni odbor, s obzirom da su 3 člana nadzornog odbora dali ostavku zbog nemogućnosti obavljanja svoje funkcije, jer su završili, znači, u istražnom pritvoru. Ja sam i prije 2,5 godine evo nagovijestio svojom ostavkom kad sam izašao iz nadzornog odbora da će ovo desiti 3. maju, da ima loših vlasnika i da jednostavno će doći do gašenja brodogradnje u 3. maju. Radnici su me opet izabrali za nekih 4 mjeseca, bili su izbori radničkog vijeća, izabrali su me opet i danas sam evo još uvijek na braniku 3. maja.
Dobro, jeste dali neki iskaz u USKOK-u, jesam ja to dobro razumio. Što se to dogodilo, jesu vas ispitali i kako je moguće da su se gradili brodovi i na svakom se gubilo 100 milijuna kuna? 100 milijuna kuna, dakle, ako ne znam, jedan veliki stan košta milijun kuna, onda je to 100 stanova. Dakle, grade jedan brod i izgube 100 stanova na njemu. Kako je to moguće? Pa ne samo to, ja sam upozoravao, prije 2,5 godine sam upozoravao, znači da novac koji je bio namjenski iz državnog proračuna za restrukturiranje brodogradilišta 3. maj završava u Puli. Isto tako, apostrofirat ću, 313 milijuna kuna na ime gradnje za domaće brodare, cesijom su direktori prebacivali u Pulu. Ima tu još stavki evo, koje možda državne institucije i siguran sam istražuju i bit će predmet istrage možda i novih optužnica. Novih optužnica? Protiv vjerovatno. Nekih novih ljudi ili istih ljudi? Pa vjerovatno će se širiti istraga. Mm-hmm. Dobro, jeste se našli vi s ovim Kinezima? Jeste vi s njima razgovarali? Znači ja sam bio prisutan kao član nadzornog odbora, one prve delegacije, veće delegacije, ovu drugu delegaciju nisam ja sačekao. Direktor je s njima imao razgovor, s obzirom da se radi to o... To je ozbiljna priča, recite mi. Pa ja bih volio da je. Ja bih volio da je. Vidimo da postoji interes za 3. maj. Njima je predstavljene su sve gradnje koji su rađene zadnjih 20-30 godina u 3. maju. Idejna rješenja, tehnička rješenja. Podsjetit ću javnost evo da je 3. maj dobio 27 nagrada za brodove godine. Znači to su brodovi koji su proglašeni od enormiranih brodograđevnih institucija kao brodovi u svojoj klasi najbolji brodovi. Kako onda propadne tako brodogradilište? Nažalost, 3. maja 2013. godine prodan vlasniku koji je evidentno imao već tada probleme. Tad su svi pljeskali tome, zar ne? Neki jesu, ali ja sam rekao da ćemo vidjeti to nakon 5 godina, evo, baš na potpisivanju ugovora u 3. maju. Lošeg vlasnika koji je evo, zapao, možda i tada već bio u problemima, evidentno je da je. Znači, spašavao je sebe, a na kraju i on potonuo. Ministre, prvo, kako ćete smanjiti štetu za državni proračun? Dakle, kako će porezni obveznici ove zemlje platiti manje za sva ona jamstva koje su izdane za brodove koje nisu dovršene? Bude li bilo kakve prilike i bude li zaključka u ovim razgovorima koje sada vodimo, oni su vrlo intenzivni, traju, bez obzira na ove procese koji se zbivaju i događaju i u Puli i u Rijeci, i današnje pismo koje je stiglo iz Jan de Nula ide u prilog tome da smo blizu dogovoru. Dakle, ja sam nekoliko dana unatrag poslao vrlo jasnu, transparentnu poruku kroz medije hrvatskoj javnosti. Mi smo spremni investirati da bismo smanjili veću štetu. U brod Jan de Nula do 30 milijuna eura, u brodove koji su danas nedovršeni u Rijeci nešto malo manje, na jedan drugačiji način. Dakle, jamstvo Jan de Nul broda još uvijek je aktivno. Brodovi koji se danas nalaze na opremnim obalama u Rijeci, za njih su jamstva plaćena. Bez obzira što su u visokoj fazi gotovosti, smatram da postoji opravdanost investiranja u završetak tih brodova, jer u trenutku kada ih tržišnom cijenu prodamo, vratit ćemo u državni proračun puno, puno više od onoga što je potrebno da bi se ti brodovi završili. S takvom smo filozofijom krenuli u pregovore. Takav ritam držimo sa svim naručiteljima brodova u želji i nadi da se to u konačnici zaključi i ugovorima. Dobro, dakle, konkretna situacija sa Jan de Nulom je takva da će on završiti u Hrvatskoj taj brod ili će ga otegliti negdje drugdje? Gospodin Jan de Nul više ne vjeruje da se taj brod može završiti u pulskom škveru. Mi se slažemo s time da taj brod pod određenim okolnostima, uz određenu cijenu, gospodin Jan de Nul otegli u neko od njemu prihvatljivih brodogradilišta i da se iznosom od 17, odnosno 22 milijuna kuna taj brod završi i preda, odnosno stavi u funkciju. Spremni smo platiti i dodatne rizike na koje u ovom trenutku apelira gospodin Jan de Nul u pripremi broda za tegljenje, u osiguranju tog tegljenja i isporuci broda u jednom od brodogradilišta. Dakle, u ovom trenutku pokrenut je i taj trigger 29.5. biti će naplata jamstva, odnosno banke su pozvane na plaćanje tog iznosa. Vrlo brzo nakon toga banke će aktivirati garancije koje je dala država i država će taj iznos morati platiti. No, međutim, u trenutku kada se brod isporuči, u trenutku kada se brod privede svrsi, gospodin Jan de Nul za taj brod spreman je u ovom trenutku platiti izvjesnu cijenu.
Dakle, svjesni činjenice... To će onda banke vratiti jamstva državi? Dakle, u ovom trenutku u pregovorima smo i sa bankama. Dakle, želja nam je da što je moguće skuplje unovčimo taj brod, spremni smo ga prodati gospodinu Jan de Nulu i jedan veliki dio onog što ćemo u obliku aktiviranog jamstva morati platiti, natrag vratiti u državni proračun. Idemo do Pule, tamo nas čeka Samir Hadžić, predstavnik radnika u nadzornom odboru Uljanika. Što vi kažete na ovaj scenarij? Je li to izvedivo, je li to moguće, ne znam, da se hipotetski otegli u Trst i da se tamo dovrši brod? Pa kao prvo reći ću da za brodove u Riječkom bazenu u 3. maju sa brodovlasnicima je prije 4 mjeseca bilo dogovoreno financiranje i mogućnost završetka. Samo je država trebala pristati, pošto država zbog plaćenih jamstva ima hipotekarno pravo na te brodove. Evo 4 mjeseca kasnije država se sjetila da se to može napraviti. Imali smo LOA na stolu potpisan, spremnost. Zašto nije? Vidjet ćemo. Što se tiče Jan de Nula, 8.3. a onda 12.3. poslije toga je bio krajnji rok da se brod završi u Puli, ne da se otegli. Oni koji nisu napravili potez da se spriječi šteta za porezni obveznik, od kojih sam ja jedan, da spriječi recimo ovo danas, jer ja već 3. dan gledam 600 radnika u lice kako potpisuju otkaze, to se moglo izbjeći samo s tim brodom, umanji se šteta za državni proračun i ne otpušta te radnike. Sad, ja sam danas sjedio sa predstavnicima Jan de Nula, cijenim ministrovu optimizam njegov, ali oni danas ne dijele njegov optimizam oko toga. Mislim da oni nisu tako blizu oko dogovora. Dogovori traju, razgovori traju, ali bojim se da će šteta za državni proračun, koja se definitivno mogla izbjeći i spasiti brodogradilišta i sve to, da to nije napravljeno. A evo, ja ću skupa s vama pitati ministra šta se čekalo do sada. Ajmo čuti odgovor od ministra. Dakle, kolega Hadžić već nekoliko puta vrlo nekorektnim izjavama, a dionik je svih sastanaka koje sam ja organizirao, hrvatskoj javnosti pruža vrlo loše i tendenciozne informacije. Ono što je činjenica, kolega Hadžić je bio prisutan na zadnjem sastanku sa kolegama iz Jan de Nula. Kolege iz Jan de Nula su ga prozvali zbog čega u trenutku kada su spremni bili sami financirati izgradnju broda, to radnici, odnosno sindikati, nisu dozvolili. Zbog čega su se varili ulazi u brodogradilište i ne dozvoljavali Jan de Nulovim stručnjacima da krenu u završetak toga broda. Pitanje vrlo jasno, neka hrvatskoj javnosti da odgovor. Ajde, slušamo. Gospodine Hadžiću, zašto se zavario ulaz u brodogradilište kad su kooperanti radili na brodu? Dakle, odgovor je vrlo jasan, ide ovako. Jer radnici tada, zbog obećanja ministra Horvata i Plenkovića, gospodina Plenkovića, 7. mjesec nisu dobili plaću. Transparent ću napisati. 7. mjesec nisu dobili plaću. Šta vi očekujete? Da onda završe brod još jedno 3, 4, 5, 6 mjeseci bez plaće, pa ćemo onda razgovarati da im se nešto plaće. 7. mjesec nisu dobili plaću. Evo, spelovo sam malo, možda ako se ne čuje dobro. A može li nama kolega Hadžić odgovoriti na pitanje? Od koga su oni očekivali dobiti plaću? Od onog koji im je to obećao više puta. Kolega Hadžić, vrlo ste nekorektni i danas lažete. Ja sam vam na zadnjem sastanku. Ja sam vam na zadnjem sastanku. Po tome ko je korektan ili nije. Ja sam vam na zadnjem sastanku. Da sutra stanete uz mene i gledate ljude kojima ste obećali plaću, koji potpisuju jedan po jedan otkaz, a vi ste u javnosti, ne meni, u javnosti to obećali više puta, rješenje problema, spašavanje poreznih obveznika. Stanite pored mene, ja sam ih do danas 600 odgledao, jednog po jednog, osobu po osobu, ime po ime. Stanite pored mene pa ih gledajte u lice i recite im da su oni nekorektni i da lažu ako vam ovo ponove. Pa neka je onda Hadžić nekorektan i neka Hadžić onda laže. Kolega Hadžić, vi ste danas vrlo nekorektni. Za istim stolom sjedio je i vaš sindikalni predsjednik. On se zove gospodin Novosel. Priupitajte njega i neka vam gospodin Novosel odgovori na tendenciozno traženje početka sastanka na kojem se trebalo razgovarati samo isključivo o plaćama radnika. Kolega Novosel i gotovo svi sindikalni čelnici su na tom sastanku prihvatili činjenicu da je rješenje u takozvanom međufinanciranju, na koje je vlada bila spremna, samo isključivo ako imamo strateškog partnera. I dozvolite da je hrvatskoj javnosti i vama pojasnim dva ključna problema i jednu veliku razliku.
financirati završetak brodova i naći međufinanciranje do pronalaska strateškog partnera, i vama je vrlo jasno da su to dvije različite ideje i dva različita pojma. I molim vas, nemojte u javnosti iznositi činjenice, i ako je i danas stojite na tom stavu da plaću tražite iz državnog proračuna i od vlade, da u ovom trenutku tražite nešto što je nemoguće. Gospodine Papo, idemo proširiti ovu priču. Dakle, može li brodogradnja biti profitabilna u Hrvatskoj? U Koreji, Južnoj Koreji rade brodove na kojima zarađuju. U Kini rade brodove na kojima zarađuju. Zašto? Može li se to u Hrvatskoj? Vi radite brodove na kojima zarađuju? Naravno da može brodogradnja biti profitabilna, kao i bilo koja druga industrija ili bilo koje drugo poduzeće. Zašto onda ovdje nije bila profitabilna? To je duga priča zašto nije. Dakle, u slučaju Brodosplita, koji je potpuno drugačija priča i od Uljanika i od 3. maja, Brodosplit je restrukturiran, dakle on je bio u sličnoj situaciji prije 6 godina, kao što je danas Uljanik, odnosno 3. maj. Međutim, tada je privatizacijom i preuzimanjem od strane DIV-a, svim mjerama restrukturiranja koji su provedeni, dovedeno do toga da je Brodosplit uspješno poduzeće. Već 3. godinu poslujemo sa profitom, zapošljavamo preko 2400... Jel' li ste nas on kasnile plaće? Nisu nikad kasnile plaće. Ono što se... kod nas su se ljudi navikli da je na neki dan, da je neki određeni dan plaća. Dakle, plaće su sve isplaćivane do sada sukladno ugovorima o radu i nikad nije bilo, dakle, nečega što je iskakalo iz tog okvira. Međutim, da se vratim na ovo što je zapravo i tema, uspješnost ili moguća profitabilnost. Mi smo pokazali, dakle, da se to može, i možda je ovo dobro zgodno reći da je i ova večerašnja emisija zapravo stjecajem okolnosti ući sutrašnje isporuke jednog od naših brodova. Kakav brod isporučuje? Znam da se vas optužila da vi uopće ne radite brodove, nego da se bavite bravarijom i da radite vrata Venecije. Pa interesantno je tih ljudi koji to, kako ste rekli, optužuju ili iznose ta neka svoja mišljenja. Ja ne znam kako poduzeće oni vode i s čim oni upravljaju. Kako to da mi možemo isplaćivati prosječnu plaću od 8000 kuna neto, ostvarivati profit, zapošljavati, samo pričam sad za Brodosplit, dakle preko 2400 radnika. Ove godine ćemo izvesti preko 150 milijuna eura proizvoda iz Brodosplita, sa cijelom DIV grupom je to preko 180-190 milijuna eura, što nas svrstava među prvih 10 izvoznika uopće iz Hrvatske. Dakle, svi ti, ne znam kako bih ih nazvao, ovoga, promatrači sa strane, su zapravo možda i takvim svojim komentarima jednim dobrim dijelom utjecali na prošlost i na stanje u brodogradnji, zato što se inzistiralo na naturalnim pokazateljima, na dužnim metrima broda, na kompenzacijskim tonama, na nekakvim... Pa zanima profit od broda. Isključivo se radi, dakle, svako poduzeće, čime god se bavi, od pekare do brodogradnje, ne znam čega, mora, da bi dugoročno bilo održivo, mora poslovati s profitom. I to je prvo osnovno pravilo. Gospodine Šoljiću, vi ste u stvari predstavnik brodogradnje u sindikatu metalaca. U stvari ste nadležni za sva brodogradilišta u državi. Je li točno ova priča iz Brodosplita? U principu, Brodosplit ima zaposlenost. Doduše, ono što čujem od kolege, inače dole predstavnika sindikata metalaca Hrvatske, bili su neki problemi, znači, u restrukturiranju, ali mislim da je to sad otklonjeno i vidim da za sada još uvijek Brodosplit isplaćuje plaću. Osvrno bi se... Što znači to još uvijek isplaćuje plaću? Kažem, evo, u odnosu na ova druga brodogradilišta, gdje je Brodotrogir, evo, nas 20 km, znači već ima problema. Tamo je... Što se dogodilo Brodotrogiru? Dakle, gospodin Končar je što ukinuo kolektivni ugovor? Znači, jednostrano je raskinuo kolektivni ugovor. To je, evo, prekid socijalnog dijaloga. Ja apeliram dole na vlasnika, na gospodina Končara, da sjednu za stol sa predstavnikom sindikata metalaca dole i još ovim drugim sindikatom, nezavisnim sindikatom, evo, da se dogovore oko socijalnog dijaloga prvenstveno. Kako je financijsko stanje u Brodotrogiru, vi sigurno znate? Ne znam detaljnije. Ono što je, vidim da je bilo problema oko isto tako smanjenja plaće. Ono što kaže mi kolega isto da je bio problem oko isplate božićnica. Ja vjerujem da će zajedničkim snagama gospodin Končar i sa sindikatom doći do socijalnog dijaloga i da će otkloniti nedostatke ili probleme. Ministre, kakve su vaše informacije iz Brodotrogira? Što se tamo zbio? U Brodotrogiru, privatnom trgovačkom društvu, događaju se problemi. Gospodin Končar je zatražio sastanak na Ministarstvu gospodarstva. U ovom trenutku nemamo termin takvog sastanka i takve komunikacije. Bio sam priupitan pred nekoliko dana da li komunikacija glede uopće modaliteta strateškog partnerstva za Uljanik ili 3. maj postoji, da li inicijativa još uvijek traje i od gospodina Končara i od gospodina Debeljaka.
Izrekao sam rečenicu iza koje stojim i dan danas. Dakle, nakon što su se ta strateška partnerstva pokazala jednim dijelom i jalova, u ovom trenutku neprovediva, kontinuiteta u komunikaciji niti sa gospodinom Končarim, niti sa gospodinom Debeljakom jednostavno nema. Čekajte, evo, ćete vi sutra biti u Splitu na ovom porinuću Broda? Da, ja sam sutra u Brodosplit pozvan. Nema nikakvog razloga da na jednom projektu koji je dobar projekt, na jednom projektu nakon isporuke koji će vratiti državno jamstvo u iznosu od 36 milijuna eura, ne budem prisutan, da ne budem prisutan na potpisu izgradnje novog broda, jednog kontinuiteta koji, ako se ovakvom filozofijom nastavi i ako državno jamstvo bude neiskoristivo i naplativo od strane poreznih obveznika, već samo alat u izgradnji novog broda, takvu filozofiju vlada podržava i nema nikakvog razloga da ja na sutrašnjem događaju ne budem. Imamo jednu reakciju gospodina Pape, onda idemo do Pule. Ja sam samo htio, zapravo ministar je upravo rekao ove dvije bitne činjenice, da ćemo vratiti državno jamstvo i da ćemo potpisati novi ugovor. Međutim, samo gospodinu Šoljiću na komentar za sada Brodosplit isplaćuje plaće. Vjerujte mi, Brodosplit će isplaćivati plaće zauvijek i uvijek. Dakle, svi oni koji se toga boje, vjerojatno imaju neku potajnu, usudio bi se reći, želju da tamo nešto krene po krivu, jer bi to pokazalo da su godinama govorili krivo. Dakle, mnogima i dan danas još uvijek je slučaj Brodosplita i taj uspjeh, izlazak iz restrukturiranja zapravo jedna velika nepoznanica. To se kosi sa mnogim analitičarima, mnogim prognozerima koji su cijelo vrijeme govorili protiv. Dakle, ja samo ovdje hoću reći, bez brige, plaće će biti isplaćivane, Brodosplit će graditi brodove i Brodosplit će postati već sad kičma hrvatske velike brodogradnje. Idemo natrag do Pule. Tamo nas čeka Robert Cvek, predsjednik pulskog IDS-a, zamjenik gradonačelnika. Gospodine Cvek, što vi kažete na sve ovo? Što će se događati sa prostorom Uljanika u budućnosti? Ako tamo ne bude brodogradnje, hoće li biti neki hoteli, turistička naselja? Što vi planirate? Pa ja za početak imam potrebu prokomentirati ovu malo prijašnju raspravu između gospodina ministra i gospodina Hadžića. Ja mogu samo potvrditi da su sa prvih sastanaka sa koji su dolazili iz Zagreba sa ministrom Horvatom sindikati bili prilično optimistični. I ministar je odavao dojam osobe koja zaista želi pomoći spasiti i nudio nekakva rješenja, odnosno i nekakve rokove u kojima bi se mogli isplatiti plaće radnicima i moglo bi se na kraju krajeva i spasiti brodogradilište. No, međutim, ništa se nije dešavalo. Evo, imate, kao što znate, evo, 7-8 mjeseci radnici nisu primili plaću. Za problem Uljanika se zna već gotovo 15 mjeseci. I normalno da je povjerenje između sindikalista, radnika i nadležnog ministarstva, ministra, ozbiljno poljuljano, odnosno gotovo ga nema. Ja znam da je ministar prisiljen, da se tako izrazim, doći braniti neobranjivo zbog toga jer je to njegov resor, ali očito unutar vlade i nadležnih ministarstva još uvijek ne postoji jasno određenje, odnosno dogovor, što učiniti sa brodogradnjom. I upravo iz tog razloga mi se nalazimo u ovoj situaciji u kojoj se trenutno nalazimo, da se proglašavaju stečaji trgovačkih društava Uljanik grupe, da radnici, 200 radnika dnevno potpisuje otkaze i sve sluti na to da se brodogradnja u našoj državi gasi. Važna industrijska grana u našoj Hrvatskoj, gotovo jedina industrijska grana, možemo slobodno reći, se gasi i polako nestaje. Što se tiče nekakve budućnosti unutar brodogradišta Uljanik, prostornim planovima grada Pule jasno određeno da se tamo može voditi i raditi isključivo brodograđevna djelatnost. Apsolutno nikakva druga djelatnost ili nešto drugo tamo nije niti namijenjeno, niti je bilo u planu, niti se planira. Čekajte, znači ovi medijski natpisi da je gospodin Nino Jakovčić imao neke druge planove izmisliti to brodogradilište, to ne stoji, to nije istina ili... Bivši predsjednik vaše strane. Ja moram reći da ste vi kao javni medij, javna televizija, odradili jedan fantastičan posao po pitanju prebacivanja odgovornosti za stanje Uljaniku na lokalnu samoupravu, odnosno na grad Pulu i politiku IDS-a. I to vam stvarno treba skinuti kapu. No, međutim, sve to što se insinuacije koje su bile u vašim informativnim emisijama u nekakvim prilozima koji su se ticali problema brodogradilišta Uljanik, znači, to apsolutno nema nikakve veze sa realnošću niti sa zdravom pameti. Znači, mi se svakodnevno susrećemo s radnicima Uljanika. Znači, ti brodomonteri i zavarivači su naši susjedi, su naši stanovnici našega grada, naši prijatelji. I vi iz vaše perspektive, a i nadležno ministarstvo i svi oni koji se na ovaj način, odnosno nečinjenjem, bave brodogradilištem Uljanika, samim time i brodogradilištem 3. maj, ne mogu apsolutno
poistovjetiti, niti ne mogu zamisliti što se trenutno dešava u našem gradu. Znači, u našem gradu je sad na snazi jedna ekonomska, gospodarska, socijalna katastrofa. Znate, 1118 ljudi u jednom danu praktički sa proglašenjem stečaja jednog trgovačkog društva kad ostane bez posla u jednom gradu veličine 57.000 stanovnika nije zanemarivo i to se itekako sjeća. Nekad su u brodogradilištu Uljanik bili za preko 10.000 ljudi. Znači, ne postoji apsolutno niti jedna obitelj, a da možda nekakav član te obitelji nije usko povezan sa brodogradilištem. I to što se sada dešava, a dešava se isključivo nečinjenjem vlade, je apsolutno i jednostavno bilo teško zamisliti da se ikada može desiti u ovoj državi, a pogotovo u našem gradu. Hvala vam lijepa. Dajte da čujemo i gospodina Samira Hadžića. Što vi kažete na ovu tezu, gospodine Hadžiću? Dakle, je li bilo nekih špekulativnih namjera sa tim atraktivnim zemljištem uz obalu ili je to uvijek samo isključivo bilo namijenjeno brodogradnji i nije bilo nikakvih drugih zamisli s njima? Ma gledajte, ja sam siguran da je tu bilo jako puno ideja. Gospodin Končar, koji je bio prvi strateški partner, nije imao veliku namjeru oko brodogradnje, on je mislio to suzi skratiti. Nama svaka dizalica gleda arenu i nama je taj teren balast, odnosno teret i otegotna okolnost. Možda bi bila da je to išlo nekim humanim, normalnim načinom, možda su to radnici mogli kroz 5-10 godina odraditi sami, pa onda kao vlasnici zaraditi nešto od toga i biti sretni ili se to moglo nježnije odraditi. Mi smo doživjeli tipičnu hrvatsku priču. Bum u glavu, tres na pod, makni se, smetaš i to je to. Kada niko to nije zaustavio. Sad su bivše vlade davale, sadašnje vlade davale. To su zaustavili radnici svojom pobunom, micanjem uprave i tada je vlada imala priliku prekinuti sve to. Ko je kriv prije, šta je prije radio? Ma koga to zanima? Ja sam običan radnik, mene zanima egzistencija. Imaju institucije, imaju sudovi, neka to rješava, na kraju krajeva i glasači biranjem nagrađuju i kažnjavaju koga trebaju ili ne trebaju, svako po svom mišljenju i sve živo. Ali koliko je to sad u ovom trenutku jako bitno? Ko je mogao napraviti? Vlada, koja god se zadesila. Ja ću se složiti, možda je njima pao vruć krumpir u krilo. Ali su mogli to riješiti ako je likvidacija humanije, postepeno rješavanjem, smanjivanjem štete na državni proračun, smanjivanjem broja radnika kroz poticajne otpremnine, kroz mirovine, kroz sve živo, smanjiti sve ovo. Mi imamo godinu nešto dana štrajkova, agonija, 8 mjeseci bez plaća. Ajde recite mi, u 21. stoljeću, u članici EU, što tako se radi? Čekamo nekakve strateške partnere od nemila do nedraga. Ukrajinci su krenuli pješke, pa su vjerojatno krenuli prema Crnom moru, a ne prema Jadranskom. Kinezi odlaze. Zbog čega se varamo s Kinezima? Kineze ne zanima, oni imaju milion kilometara navoza, njima kapaciteti ne trebaju. Njih zanimaju projekti, tehnološki napredak, brodarski institut. Kako će oni spasiti? Oni će nas ili eventualno 3. maj spasiti na način ako imaju nekakvo povezano sa lukom, pa sa željeznicom, pa sa gradnjom. To da, ali mi smo njima kap u moru. Tako da i to sve pričati u trenutku, ja sam vam danas rekao, ja sam danas do danas 600 svojih kolega u lice gledao kako svaki redom potpisuju taj svoj otkaz. Šta to je način? Šta ovo je način? Šta ovo je uređeno nešto? Šta ovo je način na koji se nešto rješava? I onda smo još tu malo u predizbornoj kampanji. Sad ćemo malo ping pong opet preko leđa tih radnika. Krivi je IDS, krivi je HDZ, krivi je SDP, koje je dao jamstvo. A koga to briga? Ministre, ljudske sudbine su u pitanju, ljudi primaju otkaze. Prošao sam ispred Uljanika, vidim na rasvjetnim stupovima traže se zavarivači za rad u Njemačkoj, navedena je i plaća. Dakle, očito da ti radnici, mnogi od njih napuštaju Hrvatsku, idu trbuhom za kruhom. Što se može sad napraviti? Dakle, dvije stvari koje bih prije nego odgovorim na ovo pitanje htio potencirati. Dakle, ovdje je predsjednik nadzornog odbora jednog trgovačkog društva, imali smo čuti priliku sad predsjednika nadzornog odbora jednog drugog trgovačkog društva i ovdje je predsjednik nadzornog odbora trećeg trgovačkog društva. Ja ću iskoristiti priliku, dakle, ovo je brodogradilište koje budi nadu, daje nadu i pretpostavljam da ovakvom retorikom kakvom danas gospodin Papo brani Brodosplit, da u tome ima velikog dijela istine. Gospodine Papo, vi kao predsjednik nadzornog odbora, biste li vi kao kolega Hadžić čekali skrštenih ruku nekog strateškog partnera ili biste se vi uključili u proces traženja strateškog partnera? Pa meni ste sad stavili ulogu da ja tu moram... Dakle, ja pokušavam samo s aspekta ministra gospodarstva koji danas traži strateškog partnera za jedno trgovačko društvo, dati do znanja hrvatskoj javnosti da bi bilo danas najlogičnije da uprava i nadzorni odbor
poduzeća u poteškoćama gine za to da nađe strateškog partnera. A ne da se vladi imponira i imputira činjenica da mi u ovom trenutku tražimo nekakvog strateškog partnera. Bilo je trgovačkih društava, renomiranih brodograditelja koji su dolazili i u 3. maj i Uljanik, koji su nakon analize financijskih izvješća uzeli kofere, otišli i rekli hvala, ne zanima nas. U ovom trenutku razgovaramo sa Kinezima. Što mislite zbog čega? Dakle, ni oni se više ne nude kao nekakvi veliki strateški partner. Oni u ovom trenutku nude diverzifikaciju proizvodnje. Da li na ovakav način gurati brodogradnju dalje, jednu granu gospodarstva koja je u prošloj godini, u prvom mjesecu, bila 1,8% industrijske politike Republike Hrvatske. A u ovoj godini je, uz rast industrijske proizvodnje, postala 0,84% i zbog toga trošiti tolike novce poreznih obveznika, evo nas tu zajedno troje ljudi, pa ajmo pojedinačno odgovoriti, da ili ne. Kako mi samo ajde, gospodin Šojiću, slušam vas. Ja ću reći, znači, ono što sam i rekao prije. 2013. godine, 3. maj je dobio strateškog partnera, u stvari vlada je dobila strateškog partnera u vidu Uljanika. Nije bio dobar strateški partner. Ministre, odvojite nas od Uljanika. Dokle god ima onih 821 radnik u brodogradilištu 3. maju. Molim vas, ministre, jedina je baza, a sam premijer je rekao da će se nastaviti brodogradnja tamo gdje je, ali nakon stečaja. Baza su nam oni brodovi nezavršeni. I zato vas molim. Koliko imate tih brodova? Što se tu dobije? Znači, mi imamo, u principu imamo 3 broda naša, s time da imamo u opremnom bazenu 514 brod za prijevoz automobila, koji je sad u stečajnoj masi Uljanika DD-a. Imamo jedan brod na navozu isto od Uljanik DD-a, koji je isto tako 527 od kanadskog naručitelja, isto u stečajnoj masi. Imamo jedan brod vezan koji je Uljanik odvezo prije skoro 2,5 godine da će ga opremiti, završiti. Vezan je tamo u Uljaniku, 723. Predsjednica je čak i kuma tog broda, predsjednica Republike Hrvatske. Imamo jedan brod, isto tako, u visokoj fazi opremljenosti. Što se može spasiti toga? To sad što ste napravili su milijarde gubitka, znači, za državni proračun. Znači, ono što molim ministra ovim putem, komunikacija postoji, a vjerujem da ste dobili isto tako od gospodina Grega iz Algome, kanadskog naručitelja, da želi završiti, imaju 3 modela, da želi završiti brod u 3. maju. I ne samo taj 733. Na primjeru 733 gradnje, 20 miliona dolara bi se vratilo u državni proračun. Ministre? Molim vas, vrijeme nam curi. 5.6. je ročište za 3. maj. Mene je isto strah. Između ovih 1100 ljudi, kolega nije rekao, 60 radnika Uljanik brodogradilišta radi na lokalitetu 3. maj. To su moje kolege koji su prije 6 godina prebačene u Uljanik brodogradilište. Bilo je još 49 radnika, otvoreno je stečajno ročište i zatvoren stečaj i likvidacija Uljanik PIS-a. Imamo i strojogradnju, naša tvornica motora i dizalica, 97 radnika isto dobili otkaz. Ne želim da 3. maj propadne. Molim vas, ministre, komunikacija postoji sa brodovlasnikom. Konačno ste shvatili da i u Rijeci imaju brodovi. Nije to mala opaska. U petak ste rekli, sa kanadskim naručiteljem se trebamo dogovoriti. Istinski čovjek želi završiti brodove u 3. maju i vjeruje da će naručiti još brodova u 3. maju. Jer Kinezi im ovaj tip broda ne mogu ponuditi. Tek možda iza 2022. godine. A on traži naš brod iduće godine do 1.6. da ga isporučimo. On će ga financirati. Kalkulacije imate. Molim vas, vrijeme nam curi. Da zadržimo malo onih ljudi još iza 5.6. Ali ne vjerujem da će se neko nakon 3 mjeseca provedenih na birovu, da ćemo ikog više naći na birovu. Slušamo odgovor, ministre. Je li to izvedivo? Izvedivo je. Dakle, poslali smo vrlo jasnu poruku. Bili smo pred 6 mjeseci spremni odvojiti novac iz državnog proračuna da bismo završili 2 broda u Puli. Isto smo tako spremni zajedno sa naručiteljima dati određene garancije da se ova 2, odnosno i 3. brod, završe u 3. maju. Slažem se s time da u ovom trenutku preko veleposlanstava komunikacija teče. Mi smo u pripremi memoranduma o razumijevanju kroz koji bismo u 10 sljedećih dana trebali iskomunicirati pod kojim uvjetima, za koju cijenu i na koji način.
sličan takav memorandum počeli smo pregovarati pred otprilike 6 mjeseci sa gospodinom Jandenulom. Prva rečenica u tom memorandumu u koju su se uvjerili i kolege iz Pule, uključivo i predsjednika uprave Pulskog Špera, odnosno Uljanik Grupe. Intencija, želja i namjera da se Jandenulov brod završi u Pulu. Događale su se situacije koje su dovele do toga da stručnjaci Jandenula, koji su na dnevnoj bazi bili u Puli, u protekla 3 mjeseca, a danas pogotovo, ne vjeruju da Pulski Škver ima kondiciju taj brod završiti. Ali danas više ne vjeruju da Pulski Škver ima kondiciju i taj brod pripremiti za teglenje. Zbog toga smo im ponudili i spremni smo platiti da sami kroz kooperantski odnos sa kooperantima koji su poznati i koji danas rade jedan drugi brod za australskog naručitelja, taj brod pripreme za teglenje, otegle. Rekao sam i ponovio sam nekoliko puta. Iz državnog smo proračuna spremni odvojiti 30 milijuna eura za završiti brod na ovakav ili onakav način koji je danas u Pulskom škveru, na način ili sa željom i namjerom da spasimo što je više moguće jamstva koje sam danas siguran da će biti naplaćeno, ali u trenutku kada se dogovorimo sa bankama i kada se taj brod završi, taj brod može biti prodan gospodinu Jandenulu i veliki dio tog naplaćenog jamstva možemo vratiti u državni proračun. Gospodine Papo, sad se ovdje spomenuti kooperanti. Ono što meni nije jasno, ako je brodogradilište nerentabilno i gradi brodove na kojima gubi, kako onda u onim raznim financijskim izvješćima te kooperantske firme, tvrtke u Hrvatskoj često jako dobro stoje i imaju dobre profite. Što se tu događalo? Gledajte, takva je situacija bila, baš što se Brodosplita tiče, dakle prije nego što je Brodosplit privatiziran i koliko je meni poznato i u današnjim, dakle, problematičnim brodogradilištima. Naime, sa dobrim upravljanjem, sa privatnim vlasništvom, interes društva je na primarnom mjestu, što znači da se vlastiti resursi, koliko god ih ima, moraju koristiti optimalno, dakle, na najbolji mogući način, a da se samo ono što nije moguće napraviti vlastitim snagama, dakle, za to se angažiraju vanjski resursi i to po cijenama i po uvjetima koji su konkurentni na način da ne ugrožavaju projekt niti u jednom dijelu. Dakle, to se odnosi na upravljanje procesima, na upravljanje sustavom nabave, na upravljanje projektima, i to je jednostavno posao koji se bi morao odvijati, dakle, u bilo kojim od naših brodogradilišta. Htio bih samo još jednu stvar reći, molim vas. Jako mi je nekako teško gledati i slušati kako je ta situacija sa Uljanikom i 3. majem zapravo dovela do kolapsa. Govori se sad i o cijeloj industriji, iako se ja ne bih složio da je brodogradnja upitna. Ovdje pričamo o poduzećima i o ljudima koji su zapravo najveće žrtve. Tim više još razmišljam kako smo mi dobar posao napravili u Splitu i to se malo pažnje tome posvećuje. Strahovito puno resursa je ministar i država sad troši na problematiku, na problem. Kad bi samo 10% ili 5% tih resursa, tih vremena posvetili onima koji su uspješni u Hrvatskoj ili koji uspijevaju na tržištu preživljavati, bili bi, ja sam siguran, još bolji. I ovaj sutrašnji događaj gdje će ministar biti naš gost... Ministar je poticali uspješne, a ne problematične. Pa, a šta je sa, ne znam, 700 radnih mjesta? Ne govorim ja o poticanju, u nikakvom slučaju. Ja govorim samo o razumijevanju industrije. Dakle, brodogradnja kao industrija nije problem. Niti će ikad biti problem. Idemo pogledati što nam sve kažu naši gledatelji. Na Facebook stranici HRT Otvoreno postavili smo pitanje kako brodogradnju učiniti profitabilnom. Kaže Vladimir Gerić, nikako. Brodogradnja, posebno gradnja sofisticiranih brodova, zahtjeva isto takvu razvijenu cjelokupnu infrastrukturu, za što Hrvatska nema gotovo nikakve šanse. Idemo dalje. Valentino Klarić, konkurentnost možemo dobiti daljnjom specijalizacijom. Proizvodnjom kompleksnijih plovila i plovnih objekata stvara se dodana vrijednost i veća otpornost na konkurenciju Dalekog istoka. Zašto ne proizvoditi vojnu opremu ukoliko postoji potražnja? Jure Pletikosa, počnemo proizvoditi opremu za brodove. Krenimo s razvojem vlastite tehnologije, ugrađujemo je u plovila. Onda nećemo gubiti desetine milijuna dolara po jednom brodu i politiku van i škverova. Jakša Tomić, brodogradnja se planski i smišljeno godinama urušava od lokalnih moćnika koji uporno taj prostor žele prenamijeniti za turizam, poput marina i hotela, od čega bi oni dugoročno izvlačili veliku osobnu korist. Barbara Nikolić-Bilić, brod nikad nije gubitak. To je gotov proizvod, vrhunac nečeg rada i truda. Dok su naši muževi, očevi i sinovi gradili brodove, neki drugi su punili džepove, kupovali vile i jahte. Ne znam koji dio nije jasan, po brodu se nije gubilo, nego se kralo.
Slađan Pejić kaže odmaknuti politiku od brodogradilišta, umjesto podobnih postaviti sposobne. Svaki škver sam za sebe. Udruživanje nije donijelo ništa dobroga. Primjer vam je 3. maj koji je opljačkan od strane Uljanika. Josip Odak, kada će vlada objaviti koliko je točno novca poreznih obveznika otišlo u brodogradilišta? Kako se trošio novac? Tko ga je trošio? Tko je iz vlade davao jamstva brodogradilištima ime i prezime? Kao i sve u Hrvatskoj, i ovo će biti još jedna priča, akteri će se izvući, nitko neće biti kažnjen. PS, političari bi trebali imati prosječnu plaću u Hrvatskoj. Evo, vidjeli smo neke od komentara naših gledatelja. Idemo sada prema završnim mislima, nije nam još puno vremena ostalo. Idemo do Pule, idemo do gospodina Roberta Cveka, predsjednika pulskog IDS-a, zamjenika gradonačelnika. Gospodine Cvek, kakav optimistični scenarij se može eventualno dogoditi? Čemu se vi nadate? Što bi se moglo dogoditi? Dobro ste rekli, čemu se mi nadamo? Mi se nadamo cijelo vrijeme da će vlada i nadležna ministarstva shvatiti ozbiljnost situacije i važnost brodogradnje u Republici Hrvatskoj. Nažalost, to se do današnjeg dana već 15 mjeseci nije desilo. Brodogradilišta proglašavaju stečaj, trgovačka društva redom odlaze u stečaj, radnici dobivaju otkaze, potpisuju si otkaze sami, 200 radnika na dan u našem gradu. Moram reći da i sami građani grada Pule, pa i radnici Uljanika u ovu priču o Kinezima ne vjeruju, jer su previše puta izigrani i previše toga im je bilo obećano u ovih posljednjih 8 mjeseci od kad nisu dobili plaću. I mi se možemo samo nadati da će se nešto konkretno desiti, da će vlada zaista uložiti maksimalan trud i angažman da se zadrže ta radna mjesta, da se očuva brodogradnja, da se spase i Uljanik i 3. maj. I kod nas, kao jedinica lokalne samouprave koji nemaju apsolutno nikakve ovlasti ni mogućnosti utjecaja na opstanak brodogradnje, onako kako ste i sami rekli, ostaje samo nada da će se to desiti i da će se brodogradilište spasiti. Gospodine Hadžiću, kakav je vaš plan za budućnost? Kakav je plan ljudi koji su ovih dana dobili otkaz, što se događa? Jel oni odlaze u Fincantieri? To isto brodogradilište u vlasništvu države, je li tako? Jesu, odlaze u Fincantieri, u Mofalcone, u Papenburgu, Norvešku, svugdje gdje ima brodogradilišta, valjda tamo znamo broj raditi brodove, tamo države znaju podržavati brodogradilišta, a kod nas ne. Ljudi, kakav ja imam plan? Ja ću ispraviti gospodina ministra, ja nisam više ni član nadzornog odbora jer je firma u stečaju, dakle funkcije nema. Ja nisam više niti radnik brodogradilišta jer je brodogradilište u stečaju. Zahvaljujući velikom trudu vlade i ministarstva, jedno pitanje prije je bilo nadzorni odbor i tako dalje. Evo, ja gospodinu Šoljiću, trećemajcima i svim Riječanima želim od srca puno sreće, ali s obzirom koje su karte na stolu i s kime pregovaraju. Evo, ne bih htio biti pesimista, ali jasno je što sam htio reći. Na drugu stranu, gospodinu Papi i velik pozdrav brodograditeljima u Splitu. Želim isto puno sreće, vidjet ćemo za par mjeseci da li će oni biti tema ili će oni biti tako sjajno brodogradilište kako se prezentiraju. A gospodinu ministru jedno mogu reći da cijenim ga kao čovjeka, zalago se za nas, a na drugu stranu ja osobno kao čovjek sam izrazito razočaran u vladu i u ministarstvo i ne znam, pitaću da li smo mi uopće Hrvatska. Da li oni nas smatraju, ja znam, ja, ovo je Hrvatska, ali da li oni nas smatraju dijelom Hrvatske. Hvala im puno i nemojte nam više tako po nama. Nemojte više nikad, nemojte se ni miješati. Pustite nas bar da propadnemo sami za sebe. Hvala. Slušamo vas, ministre. Možda se nismo trebali ni miješati od samog početka, ali na nečemu sam vam ipak zahvalan. Svim medijima tokom današnjeg dana. Ako je i koja rečenica izrečena od strane ministra gospodarstva Darka Horvata polučila toliko medijske pompe, dakle danas jedan izvučen iz konteksta retorički iskaz potrebe za referendumom da bismo hrvatsku javnost pitali što oni misle. Referendum o brodogradnji. Dobili smo odgovor. Dakle, hvala Hrvatskoj televiziji, hvala RTL-u, hvala Novoj na onome što su napravili nakon te moje izjave. Dakle, prošetali su Pulom i Rijekom i obične građane pitali što oni misle. E pa, ja pozivam hrvatsku javnost da odvrte taj film i da čuju ono što misle građani Pule i Rijeke o ovakvom modelu financiranja brodogradnje. Vaša završna misla, gospodine Šoljiću. Evo, ja apeliram ono što sam rekao. Mi baziramo svoj program, program u stečaju. Znači, 5.6. da se otvori stečaj na 3. maj, ali da imamo backup.
733 da riješimo sa brodovlasnikom, da zadržimo barem 400-500 radnika u škveru za mjesec za mjesec. Spremni smo i za manje plaće raditi, ali da budu redovite, mjesec za mjesec potpisivati ugovore, ali da 3. maj opstane. Vrijeme nam je isteklo. Hvala vam lijepa na gostovanju u Otvorenom. Hvala i vama na pozornosti, poštovani gledatelji. Ostanite uz Hrvatsku televiziju. Uskoro će 3. dnevnik. Laka vam noć.